zimski kolač sa šlagom, čokoladom i sa keksom. Kao što vidite ovdje već smo potopili kekse u mlijeko i poredali 2 reda keksa. Zatim sam ovdje umutila šlag kremu i sada ću da premažem preko ovoga sa šlag kremom. Znači 2 reda keksa pa šlag krema. Ovako. Zatim idemo opet 2 reda keksa, pa opet šlag krema. Zatim opet šlag krema preko. Ovdje sam stavila malo mlijeka i jednu čokoladu mliječnu da je istopim, pa ću onda premazati preko kolača.